Poštovani gledatelji, dobro večer. Ja sam Josipa Kruljac. Vi gledate vijesti Mreže TV Zagreb. Čak i oni koji su pokušali zaobići vijest da je Hrvatsku posjetio turski predsjednik Erdogan, to zbog više povremenih zastoja u prometu, nisu uspjeli. Nakon što je posjetio Pantovčak, uputio se u Sisak na svečano otvorenje Islamskog kulturnog centra. Objekta koji je po svojoj arhitektonskoj vrijednosti unikatan, a po društvenoj izrazito važan. Islamski kulturni centar i džamija u Sisku svečano su otvoreni u nazočnosti najviših državnih i vjerskih vođa Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Turske. Islamski kulturni centar nosit će ime turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana, koji ga je otvorio zajedno s hrvatskim predsjednikom. Otvorene centra i džamija u Sisku višegeneracijske želja ovdašnjih muslimana. Riječi su presušile da mogu iskazati, prenijeti osjećanja i emocije koje ovih trenutaka prolaze i srcem, i dušom, glavom, mislima. Dakle, ovo je definitivno obistinjenje najdugovječnijeg sna i najdugovječnijeg muslimanskog pitanja na ovim prostorima, a to je da dobijemo adekvatan objekat, prostor i za, ako Bog da, ispunjavanje svih naših potreba. Ali i sad imamo još jednu novu dimenziju i perspektivu, a to je i da našem gradu Sisku, u kojem smo ovdje više generacijski, poklanjamo jednu novu vizuru, jednu novu prijateljsku destinaciju, jedno mjesto koje može biti snažan pečat našeg više generacijskog ovdje življenja, ali i jedna nova mogućnost za osnaživanje, učvršćivanje, spoznaja jedni o drugima i naših prijateljstava. Svečanosti otvorenja nazočile su tisuće vjernika. Dolazili smo od Cazina i želimo da ovdje sprovedemo, da u kutiju bacimo pred svoje duše i tako smo došli od toga. Prvi spomen na potrebu izgradnje džamije u Sisku spominje se 1967. na inicijativu dugogodišnjeg sisačkog imama Fuada Karage. Osobno sam dio ovog projekta već 10 godina i od početka smo imali kvalitetnu, otvorenu i srdačnu komunikaciju. Smatram da je ovo velika stvar ne samo za Sisak nego za Hrvatsku u cijelosti, pogotovo u ovim vremenima kada je ne samo Sisak već i cijela Hrvatska i Europa prošla kroz pandemiju, a Sisak još dodatno kroz potres. Trebalo je jako puno truda i odlučnosti da jedna složna zajednica ne odustane od ovako velikog projekta i da to ostvari do kraja na naše zadovoljstvo. A kao konačnica ostaje ovdje kao simbol sisačke multikulturalnosti, sisačke različitosti i samim time sisačkog bogatstva. Nakon 2006. kada je kupljeno zemljište za izgradnju, gradnja Islamskog centra počela je 2017. Mišljenja smo i stava smo, nada smo da će se ovdje njegovati kultura, zajedništvo, međusobno razumijevanje, svi oni naši sugrađani u Sisačko-moslavačkoj županiji koji će htjeti naučiti nešto o islamskoj kulturi moći će doći ovdje. Islamska zajednica Republike Hrvatske ima iznimna značaj. 1187 muslimana Bošnjaka je poginulo u obrani Republike Hrvatske i zadužili su Republiku Hrvatsku, stoga vjerujemo u zajednički suživot i borbu za bolje sutra. Posebna je zahvala s otvorenja centra upućena Sišćanima. Jer su i oni pomagali izgradnju ovog islamskog kulturnog centra, ali isto tako iskazivali svoje impresije, svoje komplimente, svoje oduševljenje. Ja im se na tome od srca zahvaljujem što su zajedno s nama radovali se ovome završetku ovoga objekta i s tim u vezi evo još jednom mogu kazati, pozvati naše dragi građane, građanke, žitelje naše županije da ćemo kao izraz našeg poštovanja, ako Bog da, naših međusobnih veza u subotu i nedjelju imati dane otvorenih vrata od 13.30 do 18 sati, kada ćemo evo u prvim danima otvoriti vrata ovog našeg velelijepnog objekta, biti domaćini, provesti naše stručno vodstvo da upozna ljude u molitvenom prostoru, značajkama, odrednicama i naravno ono što svi volimo na kraju, kako kažu šećer, da degustiramo uz orientalne slastice. Pa evo, još jednom srdačna pozivka svim našim dragim prijateljima, susjedima. Napomenimo je kako je velik doprinos izgradnji džamije Islamskog kulturnog centra u Sisku, koji se prostire na 2500 četvornih metara, dala Turska agencija za suradnju i koordinaciju TIKA.
Gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević tražio je hitno uvrštenje točke o zaduženju holdinga na dnevni red skupštinske sjednice. Oporba je prijedlog zaduženja nazvala neodgovornim jer je zastupnicima dostavljen 9 minuta prije početka današnje sjednice. Tomašević je pojasnio da se radi o refinanciranju dugova u većem dijelu i da novo zaduženje iznosi tek 140 milijuna kuna. Uoči 15. zasjedanja Gradske skupštine, gradska vlast je po hitnoj proceduri zatražila uvrštenje točke o zaduženju Zagrebačkog holdinga za 1.800.000.000 kuna. Oporba je prijedlog zaduženja nazvala neodgovornim, jer je zastupnicima dostavljen 9 minuta prije početka današnje sjednice. Zaobišla se javna rasprava po našim odborima, zaobišla se javna rasprava u javnosti i na ovakav jedan, mogli smo reći, potpuno netransparentan i nepošten način pokušava se grad Zagreb zadužiti za ovoliko ogromna sredstva. Da bi stvar bila gora, sam grad Zagreb nije se mogao zadužiti jer je prezadužen. Sam grad Zagreb i da je zatražio zaduženje od Vlade Republike Hrvatske, što je trebao u tom slučaju napraviti, to odobrenje vjerojatno nikada ne bi ni dobio. Više od 1.600.000.000 kuna u ovome kreditu je refinanciranje postojećeg zaduženja, pojasnio je čelni čovjek grada. Novo zaduženje je, kaže, manje od 140 milijuna kuna i moli da oporba ne obmanjuje javnost. Isto tako na predsjedništvu sam rekao da će možda materijali doći u zadnji čas, jer se radilo, razgovaralo i pregovaralo sa čak 6 banaka koje su morali odobriti to i u svojim centralama, I evo, došlo po hitnom postupku, međutim, kao što je evo sada predsjednik skupštine rekao, nužno je da se to uvrsti u dnevni red, međutim, isto tako se slažem kao što je i predložio klub SDP-a vezano za kompenzacijsku mjeru koja je došla po hitnom postupku, da ide negdje pred kraj dnevnog reda, tako da se o tome može raspravljati u ponedjeljak i da ima dovoljno vremena, da imaju svi zastupnici da se naprave odbori u međuvremenu. Oporba se žestoko usprotivila uvrštavanju točke na dnevni red, jer, kako kažu, za ovo se znalo i prije 20 dana. Banke su tražile, kad uđete u materijale, tražile su sudužnika. Grad Zagreb nije mogao dobiti sudužnik jer mora dobiti potvrdu od Ministarstva financija i proći proceduru. I onda je Zagrebački holding Tomislav Tomašević kao skupština društva dao suglasnost holdingu, a gospodin Novaković kao skupština društva vodoopskrbe odvodnje, plinara jedne i druge, dao suglasnost plinarama da se mogu zadužiti. U petak vam je bio nadzorni odbor plinare jedne i druge, prošli petak, gdje ova točka bila na nadzornom odboru. U zahtjevu Tomašević navodi da je hitnost nužna kako bi se osigurao kontinuitet provođenja mjera operativnog restrukturiranja. Manje od 10% ovog zaduženja je novo zaduživanje, znači ovog kredita. A sve ostalo je ono što smo naslijedili i stvarno je nekorektno da se govori da se radi o novom zaduživanju od 1.000.000.000, pa čak i sad je rečeno bilo i 1.800.000.000 kuna. Zastupnici su prihvatili prijedlog glasanja o zaduženju, a skupština bi trebala zasjedati i u ponedjeljak. Do tada su predviđeni sastanci skupštinskih odbora kako bi se raspravljalo o zaduženju, ali i o novim kompenzacijskim mjerama za korisnike mjere roditelj-odgojitelj. Povećanje režijskih troškova nije zaobišlo ni ustanove na području općine Križ. Stoga je većinom glasova tamošnje općinsko vijeće podržalo odluku o povećanju cijene za boravak u dječjem vrtiću. Prema njoj cijena vrtića za 10-satni program s 570 kuna raste na 700. Općinsko vijeće Križa održalo je svoju prvu sjednicu nakon ljetne stanke. Na vijećničkim klupama vijećnike je dočekalo 15 točaka, među kojima se našla i ona o mjerilima za naplatu usluga u općinskom dječjem vrtiću. Prema novo utvrđenim mjerilima, vrtić u Križu poskupljuje. Nažalost, primorani dići, što sam već najavljivao, što formalno, što neformalno, dakle, povećanu cijenu roditeljskih uplata, a prema ekonomskoj cijeni, tako da će za 10-satni, u članku 6, 10-satni redovni program mjesečno zaostati 700 kuna. Magdić je ponovio da se na takvu odluku za sada moralo ići s obzirom na rast i cijena energenata, ali i hrane.
Vijećnik Sandrino Rat s novim prijedlogom cijene vrtića u Križu nije se složio. Ja ću glasati protiv ove odluke zbog više razloga. Svi znamo kakva je situacija, očekujemo jednu jako teško jesen za sve naše građane. Rac je rekao da bi prvo trebalo vidjeti kako će vlada pomoći građanima i ustanovama kao što su vrtići i škole, a tek onda ići na poskupljenje njihovih usluga. Mislim da je potrebno pričekati sjednicu vlade i vidjeti šta će se dešavati na jesen. A drugi razlog, da pogledamo izvršenje proračuna koje smo dobili materijalima, vidimo da je rashod za materijali i energiju koji ide, i uredski materijali i sama energija i tako dalje, na nivou 46,67%. Tako da iz ovoga navedenog ja ću glasati protiv ovakve odluke. Načelnik Magdić odgovorio je da ovisno o vladinim mjerama općina može naknadno opet smanjiti cijenu u svom vrtiću. Ako dođe odlukom vlade odluka koja će olakšati svima, pa tako jedinicama lokalne samouprave, ustanovama i tako dalje, onda ću ja biti najsretniji da na jednoj od idućih redovnih sjednica korigiramo ovu odluku na način da smanjimo cijenu usluge. Načelnik Magdić istaknuo je i da općina novim mjerilima nastoji pomoći roditeljima čija su djeca trenutno ostala na listi čekanja za upis u vrtić. Da smo uveli za djecu s prebivalištem na području općine Križ, dakle sukladno mogućnostima proračuna, a to je da ćemo za one djecu koji su na listi čekanja, ako pronađu mjesto u vrtiću u bilo kojoj drugoj jedinici lokalne samouprave, općina Križ će participirati, dakle, u toj ekonomskoj cijeni u određenom iznosu, ovisno o broju zahtjeva koji će biti, što do sad u principu nije bio slučaj. Novu odluku o mjerilima za naplatu usluga u općinskom dječjem vrtiću u Kriški vijećnici prihvatili su sa 6 glasova za, 3 suzdržana glasa i 1 glasom protiv. Recimo kako je vijeće odlučilo i tko će biti ovogodišnji dobitnik općinskog priznanja 14. rujan. Vrijeme je za kratke vijesti. Uprava INE više nema povjerenja Vlade Republike Hrvatske. Ovim je riječima ministar gospodarstva i održivog razvoja Davor Filipović obavijestio javnost da očekuje ostavku svih članova uprave INE, te kako će 703 milijuna kubika plina proizvedenog u Hrvatskoj i ostati u Hrvatskoj. INA u 2022. godini planira proizvesti 703 milijuna kubika plina i da sav taj plin koji je proizveden u Hrvatskoj treba ići hrvatskim građanima, hrvatskim institucijama, bolnicama, dječjim vrtićima i to po prihvatljivoj cijeni. Sljedeći tjedan ćemo imati ponovno sastanak kada će oni doći i uzeti u obzir sve ovo što sam im ja danas rekao, a Vlada Republike Hrvatske će ovu odluku da hrvatski plin ide hrvatskim građanima i hrvatskim poduzećima donijeti sljedeći tjedan. Nadzorni odbor planira zasjedati 21. rujna. Nakon provedenog javnog natječaja, Skupština trgovačkog društva Terme Bjelovar d.o.o. donijela je odluku kojom je za člana uprave direktora imenovala Zvonimira Žareca. Novi direktor imenovan je na mandat od 4 godine, a treba reći kako tvrtka Terme Bjelovar do sada nije imala nijednu zaposlenu osobu. Tijekom rujna Terme Bjelovar prijavit će projekt Toplica vrijedan oko 250 milijuna kuna na javni natječaj u sklopu Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Udruga za očuvanje kulturne baštine iz Jasenovca u nedjelju 11. rujna organizira dječje folklorne susrete Igra kolo. Na susretima će nastupiti 5 folklornih skupina. Pored domaćina iz Jasenovca, očekuje se i nastup skupina iz Banove Jaruge, Sesvetskih sela, Rajića te Orubice. Dječji folklorni susreti Igra kolo održat će se u Pučkom domu u Jasenovcu s početkom u 18 sati. Iako je kupališna sezona na bazenima u Velikom Grđevcu završila nešto ranije nego prijašnjih godina, postignuti rezultati su zadovoljavajući. Naime, u nešto više od 2 mjeseca rada bazene je posjetilo 15.000 kupača. Završena je već 6. kupališna sezona na bazenima u Velikom Grđevcu. Općinski čelnici zadovoljni su brojem posjetitelja, no sezona je, kako kažu, mogla biti i bolja. Moramo biti zadovoljni sa posjetiocima, bilo ih je dovoljno, nešto možda malo manje nego prošle godine, otprilike 15.000 posjetioca je posjetilo naše bazene ove godine, ali evo u
nekakvoj komunikaciji sa susjednim kolegama, načelnicima i ljudima koji vode bazene, kod svih je otprilike ista stvar. A zašto je to tako? Malo vrijeme nas je unazadilo. Ostali smo još uvijek popularni jer prepoznali su nas ljudi iz šire ove okolice, a to je Virovitičko-podravska županija, nešto Moslavačka i tako, svakud ima posjetioca. Moram reći da smo mi zapravo zadovoljni. S obzirom da sam došla neposredno prije samog otvorenja, moram priznati, žao mi jer nismo stigli napraviti program sadržaja koji bi možda eventualno privukli još možda neke skupine naših sugrađana, ali u svakom slučaju što se tiče posjeta, on je prema očekivanjima. Što se tiče samih prihoda s bazena, oni su čak nešto malo viši nego prošle godine. Iako je sezona na bazenima tek završila, već se planira kako iduću sezonu učiniti još boljom. Planove ćemo raditi odmah, nećemo čekati kao prošle, zapravo prije ove sezone, da malo bude sve, bilo je to i zbog smjene ravnatelja, ali u svakom slučaju pristupit ćemo sada malo o tom planiranju drugačije. I što se tiče samog ovog tehničkog dijela, jer naravno 6 godina radi bazen, potrebno je sada obnavljati neke stvari u strojarnici i tako. Planovi postoje i za neke nadogradnje, ali sve ćemo to vidjeti s obzirom da je općina ta koja je prijavitelj. Vidjet ćemo što će biti moguće i u kom smjeru ćemo dalje. U svakom slučaju plani razvijati turističku ponudu, dodala je Galkovski. Planiramo da još više bude sam bazen povezan sa Lovrakovim centrom i sa znači cijelom ovom pričom kulturnog centra Mato Lovrak. I ono što još moram napomenuti da smo imali sreće, jer upravo zbog ovih toplinskih panela električna energija nije nam bio ove godine problem. Uspjeli smo, nemamo tako visoke cifre koje bi bile da nemamo te panele. A o planovima za širenje turističke ponude govori se već neko vrijeme. Želja je naime izgraditi nove bazene i autokamp. Vlasac, peršin, rajčica samo su dio bilja koje male ručice polaznika dječjeg vrtića Potočić Pisarovina uzgajaju. Osim nadaleko poznatog povrtnjaka, od ove godine ponosni su vlasnici jednog od najljepših senzornih vrtova, a upravo se za titulu najljepšeg i natječu. Zelena oaza dječjeg vrtića Potočić Pisarovina melem je za oči. Ovaj osjetilni vrt svojim izgledom i ljepotom oduševljava sve koji ga vide, ali i osjete. Nastao je zajedničkim snagama djece, zaposlenika dječjeg vrtića, roditelja i donatora. Pomno odabranim biljem i različitim materijalima, senzorni vrt razvija osjetila, opipa okusa, mirisa, njuha i sluha, što uspješno pospješuje razvoj djece. Sastavni dio su i staze, i to mirisa, okusa, boje i dodira. U senzornom vrtu nalazi se i zvučni zid, znači za stimuliranje zvuka. A u tom zvučnom zidu je i glazbalo. Senzorni vrt zapravo, osim što stimulira osjetila, jako dobro zapravo djeluje na cjelokupno biće. Tako da senzorni vrt svakodnevno posjećuju djeca, osim što tu pomažu, odnosno stječu nekakve radne navike, dakle one su s odgojiteljima, recimo pljeve oko biljaka, pa onda zalijevaju cvijeće. Korist senzornog vrta je višestruka. Osim stimulansa, djeca su u interakciji s prirodom i aktivnom istraživanju, a u sredini vrta nalazi se i sunčani sat. Djeca mogu učiti kako su nekad, znači kad nije bilo ovakvih satova kojima se danas služimo, kako su neka, znači, ljudi koristili, odnosno kako su se mogli orijentirati tokom dana, koliko bi je sati. Tako da djeca znaju i prate taj sunčani sat, odnosno mogu odrediti koliko bi bilo, koje je vrijeme dana.
Nezaobilazna je i taktilna staza s raznim materijalima od kamena, kore, mahovine, cigle i drva po kojoj djeca mogu i bosa hodati i upoznavati različite teksture. Proces nije bio lagan, prije tog smo morali pripremiti teren, to nije bilo ovako, znači lijep ravan teren, tako da smo morali i dovesti veliku količinu zemlje i to sve poravnati, pripremiti znači površinu da bi uopće mogao nastati senzorni vrt. Znači trebalo je napraviti te gredice. Od roditelja koji su izradili malene klupice do djece koja su svojim ručicama zajedno s osobljem vrtića posadili bilje, ali i donatora koji su pomogli pri prikupljanju sredstava. Uz to polaznici dječjeg vrtića Potočić Pisarovina osim senzornog vrta mogu se pohvaliti i povrtnjakom čije proizvode rado konzumiraju. Stoga nije ni čudo da je velika želja roditelja upisati djecu upravo u ovaj vrtić. Pa je ove godine u 6 skupina upisano 116. Nažalost, 11 ih nije uspjelo dobiti svoje mjesto. Mi zapravo očekujemo da se završi natječaj za izgradnju, odnosno dogradnju dječjeg vrtića na području naše općine, koji je sada premalo kapaciteta da bi mogao zadovoljiti sve potrebe. Dogradnja se odnosi na prostore, na dva boravka, znači za dvije odgojne skupine i još dodatne prostore koji moraju biti u skladu sa pedagoškim standardom. Uprave dogradnja dječjeg vrtića rješenje da svi mališani nađu svoje mjesto, ali i uživaju u mirisima, okusima i pogledu na jedan od najljepših vrtova. U sklopu provedbe europskog projekta izgradnja i modernizacija biciklističko-pješačkih staza na glavnoj gradskoj prometnici u Jastrebarskom održala se biciklijada učenika osnovne škole Ljubo Babić. Biciklijada je bila i edukativnog karaktera, a priključio joj se i gradonačelnik Jastrebarskog Zvonimir Novosel. Biciklijada učenika osnovne škole Ljubo Babić u Jastrebarskom održana je u sklopu projekta izgradnja i modernizacija biciklističko-pješačkih staza na glavnoj gradskoj prometnici u Jastrebarskom. Sa starta biciklijade krenuo je i gradonačelnik Jastrebarskog. Povijest biciklizma u Jaski je duga, stoljeće duga. Postao je nekad klub koturaša koji smo, bio sam jedan od osnivača, ajmo reći, obnovljenog kluba prije nekakvih 20-ak, možda i više sad godina. I aktivno smo bili jedna ekipa koja je tada vozila bicikle. Danas su to nove generacije, mi imamo nešto manje vremena, ali ta ljubav prema biciklizmu je ostala. I evo, drago mi je da na ovaj način i edukacijom i prevencijom djelujemo na promet, na sudionike, na ove mlade koji su često i neoprezni, brzi, a ipak treba poštivati neka pravila. Vrijednost projekta uređenja staza bila je oko 14 milijuna kuna, a nešto više od pola ukupnog iznosa sredstva su iz Europske unije. Ono što je važno i namjera grada da broj biciklističkih staza i njihovu dužinu povećavamo svake godine, jer smatramo da je taj dio prometa, odnosno tih sudionika u prometu, u ovim modernim vremenima malo zakinuti ako nemaju svoje prometne površine. To nije jednostavno, to podrazumijeva rekonstrukcije ulica, to smo krenuli u taj posao već prije nekoliko godina. Evo, završetkom ove prometnice koju nazivamo GG1, zapravo napravili smo jedan veliki spoj uzdužni kroz cijelu Jasku, zapravo svih ovih ostalih ulica koje već imaju biciklističku infrastrukturu, a plan nam je to širiti i dalje. A da je vožnja biciklom dobra za naše zdravlje, znaju to i djeca koja inače voze bicikl i uživaju u toj aktivnosti. Da, ja volim često voziti bicikl i često se po gradu krećem s biciklom. Što misliš, zašto je bicikliranje dobro? Pa dobro je za zdravlje i lakše se kretati i brže dođeš na neka mjesta nego pješke. I danas si se rado odazvao ovoj biciklijadi. Što očekuješ možda od nje? Dobar provod? Da, dobar provod, dobro društvo. Ako ne osvojim ništa, još uvijek mi je to ok, zabavili smo se, dobro proveli. Nakon bicikliranja na prostoru odmorišta, djelatnici policijske postaje Jastrebarsko i autokluba Jastrebarsko održali su edukaciju za učenike koji su svoje znanje potom testirali na poligonu, ali i natjecanju. Glavna nagrada za učenika koji postigne najveći broj bodova bio je bicikl koji je dospio u ruke Franku. Super, bilo je jako napeto i baš je bilo zanimljivo. I stvarno je bilo super. Evo, dobio si kao poklon novi bicikl, hoćeš li se voziti s njime? Naravno da hoću. Djece su se dobro zabavila, ali ponešto novo naučila, pa je cilj
postignut. Grad Jastrebarsko stoga se može pohvaliti i dobro organiziranim biciklističkim stazama. Više o ovoj, ali i o sličnim pozitivnim pričama doznajte i večeras u 20 sati i 5 minuta u emisiji Ljetni džir. Ako ste nešto iz našeg programa propustili ili želite ponovno pogledati, posjetite naš YouTube kanal i Facebook stranicu. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodan ostatak večeri.